Dvije stranke će u narednom periodu pokušati da dogovore platformu i utvrde da li ima mogućnosti da se ostvari saradnja prije i poslije izbora, rečeno je nakon sastanka. Lider DNS-a Marko Pavić istakao da je Narodna stranka stranka koja gaji vrijednosti slične vrijednostima DNS-a, što daje prostora za razgovor i dogovor na kojem se može graditi bolja budućnost u Republici Srpskoj. Mi nismo ni jedno polje naše saradnje danas zatvorili. Mi smo praktično danas otvorili polja naše saradnje, prije svega saradnje na dobrobit Republike Srpske, pa onda saradnje za buduće izbore, a onda i postizborne saradnje. Jel, ako ćemo sarađivati, nećemo sarađivati kratko i samo na jednom pitanju, nego naša je želja da sarađujemo na mnogo pitanja. Predsjednik Narodne stranke Ognjen Tadić je rekao da način na koji je ova stranka stupila na političku scenu podrazumijeva i ovakve razgovore. Tadić ističe da je cilj saradnje sa DNS-om pomirljiva politika bez nepotrebnih svađa koje su uveliko prisutne i da nema nikakvih skrivenih motiva iza ovog susreta. Ne sjećam se, vi me ispravite, da je bilo koja od političkih stranaka na ovakav način, dakle neinspirisana bilo izborima, bilo čime drugim, nego ideologijom, odlučila da se sretne sa drugom, u ovom trenutku neuporedivo manjom strankom kao što je Narodna stranka. Niti smo se bavili procjenama, ni rezultatima, ni mandatima, ni kandidatima, ni bilo čime drugim. Ovdje smo se danas bavili time da li mi kao ljudi možemo jedni da drugima ukažemo povjerenje, da ako kažemo da želimo da predstavimo umjerenu politiku u interesu Republike Srpske, da ćemo zaista stajati iza toga. Pavić i Tadić su najavili nastavak započetih razgovora koji će, kako su rekli, uslijediti uskoro.